Ajde, mislim da je prava riječ zbunjujuće. Naime, ovdje je nastala potpuna pravna zbrka. O istom zakonu glasalo se dva puta kroz dva različita člana pravilnika o radu Doma naroda federalnog parlamenta. Ista sjednica zaključena je dva puta od strane predsjedavajuće Lidije Bradare i do predsjedavajućeg Jasenka Tufekčića. Naime, jedino oko čega su se delegati, svi delegati danas složili jeste da zakon o izbornim jedinicama i broju mandata u parlamentu Federacije Bosne i Hercegovine spada u pitanje od vitalnog nacionalnog interesa. Međutim, glavni problem bilo je da li ovaj zakon treba poslati Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine ili njegova sudbina zavisi isključivo od glasova u Domu naroda federalnog parlamenta. Za ovu drugu opciju bili su predsjedavajuća Doma naroda Lidija Bradara uz podršku kluba Hrvata, ali i do predsjedavajućeg Drage Puzigaće. Glasalo se, dakle, prema članu 117 koji je ona tražila. Bio je dovoljan broj ruku da bi prošao zakon, međutim nije bilo ni natpolovične većine u klubovima, zbog čega zakon nije mogao proći, a formirana je komisija koja bi trebala sve detaljnije riješiti. Sa druge strane, iz kluba Bošnjaka zahtijevali su da se zakon pošalje Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine, koji bi onda dao konačnu riječ, jer u protivnom, kako su kazali, male su šanse da bi zakon ikada stupio na snagu. Nakon više satnih pauza koje su ovdje bile, Lidija Bradara zaključila je sjednicu, međutim, delegati kluba Bošnjaka, kluba Srba, kluba ostalih, jedan dio delegata iz kluba Hrvata ostali su u sali, oni su nastavili zasjedanje, izglasali su, dakle, također bilo je dovoljno ruku za sam zakon, međutim, opet nedostala ta natpolovična većina jer nije bilo kluba Hrvata, ali su izglasali da bi ovaj zakon trebao ići na Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine. Zaista burno je bilo u sali Doma naroda federalnog parlamenta. Sve je pratila naša kolegica Dženita Husein-Begović, pa pogledajmo njen prilog. Pošto smo do sada u više navrata pozivali predsjedavajuću, a očito da je spriječna i da ne može da rukovodi u nastavku današnjom sjednicom, koristim priliku kao potpredsjednik i na osnovu 28 potpisa delegata Doma naroda da nastavimo sa sjednicom ondje gdje smo stali. Poparić za, Sarajlić Ismet. Za. Sarajlić za. Tufekčić Jasenko. Za. Tufekčić za. Ja ovo nisam još nikad doživjela u ovom domu. Ja vas lijepo molim, niti sam spriječena, kao što vidite, živa sam, zdrava, do duše malo iznervirana, nije bilo nikakvog razloga da vi bez moje nazočnosti započinjete sjednicu. Ovako je danas izgledalo nadmudrivanje procedurama u Domu naroda federalnog parlamenta. Nakon što je zakon o izbornim jedinicama i broju mandata oboren po članu 117 poslovnika o radu doma, na kojem je insistirala predsjedavajuća Lidija Bradara, predlagači zakona tražili su da se o zakonu izjašnjava i po članu 118, koji dozvoljava da konačni sud o tome da li je povrijeđen vitalni nacionalni interes Hrvata da Ustavni sud. Ovo je predsjedavajuću Bradaru, klub Hrvata i do predsjedavajućeg doma iz kluba Srpskog naroda Dragu Puzigaću, koji im je dao podršku, dovelo pred zid. 15-minutna pauza koju je tražio klub Hrvata pretvorila se u pauzu od 2,5 sata. U znak protesta 28 delegata potpisalo je zahtjev da sjednicu nastavi do predsjedavajući Jasenko Tufekčić. Međutim, u salu je u trenutku glasanja po članu 118 ušla predsjedavajuća Bradara, koja je vrlo brzo sjednicu i zaključila. Zakon je pao, diskusije nema. Nikad ne možete dva puta odlučivati u istoj stvari, a mi smo sad prinuđeni i nas se tjera da se mi danas izjašnjamo dva puta o istoj stvari. Svemu je prethodila rasprava po kojem članu će se glasati o zakonu. Konfuziju u izuzetno zamršenu sjednicu unio je klub Bošnjaka, koji je također pokrenuo pitanje vitalnog nacionalnog interesa upravo da bi se o zakonu očitovao Ustavni sud. Ne osporava niko da ste vi uradili to što ste radili, odnosno da ste zloupotrijebili sad da sad dvije osobe zaustave ovaj kompletan zakon ovdje u ovoj proceduri, da se mi izjašnjamo samo na način sljedeći. Znači, po klubovima da ne idemo dalje. Klub Bošnjaka je jasno rekao i nije problem da se danas izjasnimo po članu 118. Ranija pogrešna kadrovska odluka kojom je Drago Puzigaća imenovan za dopredsjedavajućeg Doma naroda dovela je do toga da je moguće opstruirati rad na ovaj način, tvrde predlagači zakona. Ja ne mogu dovoljno naglasiti da je uzrok ove situacije u kojoj smo se našli, to što su SDA i HDZ odlučili da uvedu SNSD u rukovodstvo zakonodavne vlasti u federaciji. Žao nam je da HDZ, odnosno klub Hrvata u ovom parlamentu, zajedno sa SNSD-om, je odlučilo da faktički ne dozvoli nikakvu šansu u ovom zakonu u smislu analize kada je u pitanju Ustavni sud.
Nakon što je klub Hrvata otišao, dopredsjedavajući Tufekčić nastavio je vođenje sjednice, te su preostali delegati o zakonu glasali i po članu 118. Iako nije bilo natpolovične većine klubova, ovo bi zakon trebalo poslati pred Vijeće za zaštitu vitalnog interesa Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine. Naravno, postoje i dodatni mehanizmi kako bi se spriječio da ovaj zakon stupi na snagu i da se uopće pošalje ka Ustavnom sudu Federacije Bosne i Hercegovine. Naime, jedan od izvjesnijih jeste taj da će predsjedavajuća Lidija Bradara odbiti potpisati zapisnik sa ove sjednice, da će na taj način pokušati spriječiti slanje dakle samog zakona, odnosno onoga što su usvojili delegati kluba Bošnjaka, Srba i jedan dio Hrvata u Domu naroda Federalnog parlamenta. Za nju je, kako nam je kazala, priča završena, zakon je pao i tu nema se više šta govoriti. Isto to delegatima je danas poručio i predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine, koji je kazao da nema potrebe da se formira bilo kakva komisija, te da samim obaranjem zakona ova priča tu završava. Ono što je simptomatično, da tokom cjelodnevnog zasjedanja danas nije bilo ni riječi o samoj suštini zakona koji se nalazio pred delegatima Doma naroda Federalnog parlamenta, a koji bi prema riječima predlagača trebao da riješi problem popune Doma naroda Federalnog parlamenta nakon izbora i da se tako izbjegne kriza koja bi mogla uslijediti nakon općih izbora zbog neimplementacije presude Ustavnog suda BiH po apelaciji Bože Ljubića. I da to su one najvažnije informacije sa današnjeg zasjedanja. Hvala, Adna, za izvještaj sa terena. Kolegica Adna Mađarević izvijestila o vanrednoj sjednici Federalnog parlamenta.